zapravo napravi izvještaj, a sve ostalo je na naručitelju, u ovom slučaju. Pa dobro, te sigurnosne provjere su smiješne. Ja sam ima dva mjeseca tražio sazivanje odbora za nacionalnu sigurnost vezano uz djelovanje SOA-e, utjecaj politike na SOA-u i tajkuna na samu SOA-u. Predsjednik odbora dva mjeseca nije odgovarao. Jučer smo imali sjednicu i dogovoreno je da će kod podnošenja izvješća ravnatelja SOA-e, dakle Markića, doći s njim i Davor Franić, predstojnik ureda, koji je upetljan u poslove sa tajkunom Vujnovcom i njegovom grupacijom, ali da ćemo otvoriti pitanje sigurnosti i provjera. Dakle, nemoguće je da netko nakon druženja sa sumnjivim ljudima, kriminalcima, da dobije pozitivnu sigurnosnu provjeru. Dakle, očito tu nešto funkcionira, treba vidjeti što se u samoj SOA-i događa. Različite razine sigurnosnih provjera. Kaže, moja tajnica ima veću sigurnosnu provjeru od primjerice uskočkih sudaca. On je najavio da će mijenjati nešto, nije precizirao što, ali očito da želi nekakve promjene napraviti u vezi toga. Što vi smatrate, što bi trebalo promijeniti, kako, na koji način? Jeste vi do sad imali ikad rasprave na odboru oko tih sigurnosnih provjera? Ovako, za razliku od Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića, moj stav da ovakva korumpirana SOA ne može ni provoditi sigurnosne provjere. Predstojnik ureda ravnatelja SOA je čovjek koji je duboko upetljan sa najmutnijom skupinom u hrvatskom društvu, to je sa tajkunom Vujnovcom i ljudima oko njega. U istoj vili u Zagrebu, on je suvlasnik te vile Davor Franić, gdje imaju stan Mario Radić, Josip Jurčević i cijela ova grupacija. Dakle, o čemu mi pričamo? Prvo bi Milanoviću bilo bolje da krene u čišćenje SOA-e, ako smije, a i samom Plenkoviću. A onda ćemo razgovarati kako ćemo provoditi sigurnosne provjere. Da, to znači da bi Markić morao otići? I Markić ako drži tog Franića. Dakle, ako mu je on predstojnik ureda, zna se za te njegove mutne poslove, ovaj ništa ne poduzima. Dakle, mi imamo problem sa našim institucijama i zato ja ovdje postavljam pitanje ljevici koja sada, kao i mi smo žestoko protiv Turudića, ali što je, na primjer, u DORH-u sa Bajićem, a što je u SOA-i sa Markićem i Davorom Franićem. Dakle, znate što vam je ovdje? Prosvjedujemo protiv onih koji nam ne odgovaraju, a oni koji su naši, neka ti stoje u sustavu. Naš stav je da treba uzdrmati temelje i ovakvog DORH-a i ovakve SOA-e. Ja kažem da je problem u SOA-i. Dakle, trebamo mijenjati naše institucije u potpunosti i mi ćemo to napraviti nakon preuzimanja vlasti. Dakle, nemoguće je da takvi ljudi prolaze sigurnosne provjere. Mi imamo situaciju sada da je u Hrvatskoj postao, to je jedan vaš kolega primijetio, nama je glavni državni odvjetnik postao čovjek koji je mogao biti na optuženičkoj klupi, da je Josipa Rimac pristala, dakle, na nešto veću kaznu, da isporuči Turudića, trojicu ministara i par tih lokalnih dužnosnika, da je pristala na nešto veću kaznu, Turudić bi bio na optuženičkoj klupi, a ne na čelu DORH-a. Ali vezano za te samosigurnosne provjere, SOA ne donosi ocjenu tih provjera, ona napravi svoje izvješće, sve je na naručitelju. Dakle, ta provjera ni na kojoj... Pa ja vam kažem da treba, promijeniti proceduru, ali ja ne vjerujem sigurnosnim provjerama same SOA-e. Jer na čelu SOA-e stoje ljudi koji su upetljani sa najopasnijim ljudima u ovoj državi. Dakle, ja ne vjerujem ovakvoj SOA-i, ja ne vjerujem ovom DORH-u, dakle, koji je katastrofalan, i u DORH treba doći netko van sustava, ali to nije Ivan Turudić. Ivan Turudić nije čovjek, dakle, on jest van sustava, sudac je, ali nije čovjek koji može promijeniti SOA-u. Ostalom, koliko ja čujem, iza njega stoji isto Mladen Bajić. A i on govori da bi Mladena Bajića ostavio kao savjetnika u DORH-u.